Selčani, ali i svi posjetitelji uživali su na sajmu Katarinski samanj, sajam autohtonih proizvoda i sajam Portugisca na Selačkoj placi ispred Harmice. Organizatori Katarinine Vaselcu 2012. su mjesni odbor Selce, Tim Tunar, Teze grada Crikvenice, Kud Neven, Udruga mladih Selce, Bočarski klub Selce, Centar za kulturu dr. Ivan Kostrenčić te Crkveni odbor Svete Katarine Selce. Pokrovitelji su grad Crikvenica i turistička zajednica grada Crikvenice. Dakle, današnja tema je učinjena u 2012. i plan za 2013. Tijek zbora građana kao i lani, nešto o mjesnom odboru. Ove godine je nekoliko događaja je obilježilo vaše mjesto. Prije svega osvrnuo bi se na požar koji se je desio, gdje ste vi stvarno se pokazali jedinstveni u tome gdje smo i svi mi sa područja čitavog grada Crikvenice sudjelovali i uspjeli smo spriječiti jednu veliku katastrofu. I ove godine zbor građana u dvorani Doma prosvjete u Selcu bio mjesto na kojem je puno toga trebalo objasniti, a i razmisliti o budućim rješenjima. Ma ovako, Onoča je na teritoriju Konzuma, to je znači privatno vlasništvo Konzuma i to jedino recimo komunalni redar mora doći pristojno upozoriti. Ali načelno za Konzum, ako to ne makne, nema nikakove sankcije, drugim riječima njihova dobra volja. Svako vrijeme ima svoje probleme, ali i rješenja. Umjetnost usklađivanja i balansiranja među njima rješava se upravo na ovakvim skupovima.